Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Teme dana. U Osijeku živi oko 30.000 umirovljenika. Dobar dio njih ima mirovine manje od 2.000 kuna, često ostaju sami, a jedini hobi koji imaju je pronaći najveća sniženja u trgovačkim centrima i preživjeti još jedan dan. Završava li aktivni i društveni život kada u Hrvatskoj čovjek ode u mirovinu, pitanje koje ćemo provlačiti kroz cijelu večerašnju emisiju, a o tome što umirovljenici u Osijeku mogu raditi, kako se ponovno uključiti u društveni život, razgovaramo s potpredsjednicom Udruge Umirovljenici zajedno, Slavicom Kožinek. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Samo jedan ispravak. Ja sam potpredsjednica Udruge Umirovljenika zajedno. Ja? Da, tako sam i najavio, možda ste čuli. Za početak, evo, samo ćemo još najaviti našu SMS anketu. Dakle, završava li kod nas aktivni život čovjeka kada ode u mirovinu? Izbor jedan da, izbor dva ne, pa ćemo vidjeti što kaže i naše gledateljstvo. Pa evo, da onda i vas to zapravo za početak pitamo, čime se zapravo vaša udruga bavi i završava li onda kod nas aktivni život, evo, kada čovjek ode u mirovinu ili ne? Ne završava aktivni život. Sve ovisi o čovjeku, a mogu vam reći, ja sam radila prije rata i sada u našoj Hrvatskoj državi. Puno smo više dobili, u stvari umirovljenici su puno više dobili nego prije. Prije su bila ta obiteljska putovanja i to. Ali kulturni život, normalno da je tu pridonijela i informatika, i druženja moguća. U našem gradu imamo lijepe zabave i stvarno aktivno živimo tko hoće. Sve ovisi o čovjeku. Prvo što nam je država dozvolila da radimo, umirovljenici da rade pola radnog vremena. Umirovljenici imaju jedan prigovor na to, zato što to samo 3 mjeseca je ograničeno na 3 mjeseca i traže da se to produži, barem 5 mjeseci. Pola radnog vremena, i sama radim skroz pola radnog vremena kak sam u mirovini, iz početka smo dobili 100% plaćeno koje bilo je bez poreza, prireza i bez tih davanja. Kasnije, nakon 2 godine, već su bila davanja, porez, prirez na taj honorar što smo dobili. To se mijenja, ali bolje je raditi, ima čovjek u dotić, ima svoj cilj, ima druženja, kontaktira, ne zatvori se u 4 zida. Sasvim drugčije su osobe koje rade, pa bilo 1 sat, 2 sata, što rade, kako tko, neko nastavi raditi ono što je radio dok je bio u radnom odnosu, neko sasvim nešto novo, neko svoj hobi radi, neko radi, ne znam, u OPG-ovima, ono što nije radio cijelog života, to ga interesira, jel? Puno, ne znam, biljaka, životinja i šta sve ne, različito. A ima i onih koji, evo mi na primjer imamo krasne slikare, tako lijepo ženskice slikaju. Onda imamo isto rukotvorine. Nije za vjerovat kad čovjek gleda što žene rade. Bez edukacije, bez iče, koje su bile sasvim nešto drugo u svom životu i u svom radni staž dok su radile redovni i sada naprave iz svojim tih 10 prstiju. Ne možete vjerovati da je to napravljeno. Jel, tamo onako bez šeme, bez nekog projekta, bez, ne znam, nekog iskustva i tako ima puno stvari. Osim toga, dajemo normalnu pozornost prvo na zdravstveni dio kontrole. Redovito mjerimo šećer u krvi. Prije smo mjerili i kolesterol i trigliceride, sad više ne jer su nam strašno skupe trake. Za te pretrage naše su skupe trakice i za šećer. Isto tako tlakomjeri dobijemo vam iz ljekarni, ne znam, reklame, akcije kad budu u ljekarni, onda dobijemo od ljekarni. Isto tako savjete medicinske imamo liječnika normalno u udruzi i medicinski savjeti koliko treba sad u zadnje vrijeme, što nam jako dobro dođe. Znamo da ima puno pretilnih, debelih osoba i mladih i starijih i koga sve ne. Da je negdje da smo relativno negdje, kaže, u državi 80% da ima pretilnih, jel tako, od ukupnog broja. Ovaj projekt Crvenog križa ima u svom programu radionice pripreme hrane, zdrave hrane. Gospođu nutricionisticu Jelena, koja je magistrica, jedna sa puno ideja, jedna predivna ženskica,
normalno dobije od Crvenog križa materijalno novac za sve te živežene namirnice koje su obilne. Tu su i dezerti, tu je aparatura s kojom ona kontrolira i hranu i našu težinu i količinu masti u organizmu i prije obroka, poslije obroka važe, mjeri. To su specijalne, specijalne kontrole. Ona nama, zajedno s nama, normalno mi kuhamo takve obroke, pripreme za, i probamo i normalno da pojedemo. To je sasvim fina hrana, bez masti. Nije dijeta, ali kvalitetna. To su vitamini, minerali i to vrlo kvalitetni i ukusno, ali treba navika. Jel? Jedna navika duže vrijeme, dugogodišnja, nakon ove sve naše ishrane, pogotovo ovdje u Slavoniji, to je teško prihvatiti, ali je jako dobro. Kažem, evo to imamo u udruzi. Pa iza toga puno, puno rekreacije i gimnastike. Znamo i sami šta znači medicinska gimnastika za treću dob, inače za sve uzraste. Od trudnice kad je dijete u utrobi treba vježbati, isto tako djeca u školi, a ne umirovljenici koji znamo kako se kreću, znamo našu cirkulaciju, kako je otežana, znamo sklerozu, znamo sve moguće promjene na tijelu. Polako, ali se treba kretati. Svaki minut gimnastike je dragocjen. Dnevno, ako se vježba barem 20 minuta, najmanje, to je već jedna doza kvalitetne terapije. A pogotovo ako se organizirano vježba, onda mi vježbe disanja, pa onda prevencija artritisa, osteoporoze, bilo svih mogućih promjena na tijelu. I sad kad kažete umirovljenici, oni koji žele, naravno mogu se nastaviti svoj društveni život i kada odu mirovinu. Mogu. Koliko je onda kod vas dolazi na te vaše radionice, u vašu udrugu, koliko otprilike ljudi se tu druži i kada je zapravo, je li s tim ciljem zapravo i osnovana udruga? Pa osnovana je s tim ciljem, osnovana je 2011. godine. Gospodin Drago Medvidović, pokojni, je jedan od osnivača i gospodin Glavaš. Mi nismo nasljedstvo mjesnog odbora, mi smo udruga umirovljenici zajedno pri poglavarstvu. Pišemo projekt, normalno sa različitim, koji je stvarno obilan. Imamo 13 vrsta radionica. Projekt nam je Zaustavimo vrijeme. Još prije 4 godine kad su počele radionice i kad su programi, prvi program kad je išao, i dodali smo gore samo ritam zdravoga života, pa uvijek nešto mijenjamo na projektu. Nešto ubacujemo, nešto izostaje. Koliko ljudi? 19. godine je bilo puno više, duplo više nego sada. A sad tek se uhodavamo poslije svih ovih zabrana i ove pandemije. Znamo da je bila 20. godina. Ljudi su u strahu bili. Oni su se bojali. Još i sad ima i koji se boje. Jel? Ali projekt, kao projekt koristimo uz svaku radionicu iz projekta ima voditelj. Jer ne može, ogledamo da to bude od naših zdravstvenih radionica, da bude stručno lice, tako i je, a ostalo budu ljudi koji nisu nikad radili neke stvari, sad rade. Tako da otkrivamo jednostavno sposobnost nekih ljudi i onda su sretni i zadovoljni. I tu se nalaze u tom krugu. Od različitih igara, pikado, onda rukotvorine, najviše damo, barem naša udruga, mi nemamo plesnjake, nego imamo medicinsku gimnastiku 2 puta tjedno, utorak i četvrtak, i to različito. U tome imamo do prije godinu, dvije dana smo imali nešto više joge, sad ipak manje jogu, damo veću pozornost na medicinsku gimnastiku. Prevenciju osteoporoze, artroze, cirkulacije. Znamo da medicinska gimnastika je jedna od prvih i vrsnih terapija za krvotok čovjeka, za rad srca, za rad mozga.
za cijeli čovječi, jel, organizam. Dakle, radi se o neke prilike, koliko smo pričali, oko 500-600 ljudi koji od umirovljenika koji... Kako kad? Dođe nekad više, nekad manje. Imamo puno radionica, imamo kuglaše, muškarci vole, jel? Kuglaju, onda isto tako putovanja. Imamo Gdje idete na putovanje? Putovanja imamo puno. Imamo zdravstveni program svoj. Idemo Toplice i Banje. U Bosnu idemo, jel, Banje, a kod nas su Toplice u Hrvatsku, sve, neko negdje, kako gdje, jel. I to nam je kvalitetno. Idemo 3 puta godišnje. Evo, ove godine idemo i sad 24. valjda ćemo ići u Bosnu, u Teslić. Idemo 11. godinu, Topterme Topusko, idemo sad 4. godinu. U čemu je stvar? Stvar je u cijenama. Kod nas su puno veće cijene nego što je to u Bosni. Jel? Ali idemo i ovdje, i u Bosnu, i kod nas. S tim, osim toga, imamo 10-dnevna putovanja, ljetovanja, 2 puta godišnje. Idemo sad, konac 6. mjeseca, negdje, idemo preko agencije Arrive, Pan Turist, tako da bude sve pod kontrolom. Da ima osiguranje na putu, da ugovor, račun, plaćanje može biti kreditno, može biti u kešu, kako ko hoće, tako, jel, to nam je najsigurnije. Nikako na, mislim, ono, u svojoj nekoj organizaciji, jel, znamo kako to ide, tako da mi idemo u ugovor, svako svoj račun. Čist račun, duga čist ljubav. Čist račun, duga ljubav. E sad, kako je, obzirom na ova sva poskupljenja i, pa relativno, ne relativno, nego definitivno male mirovine koje su u Hrvatskoj, pa koje plaće na kraju krajeva, koliko evo sad to utječe na kvalitetu života? Iako, kažem, za ove neke stvari koje ste spominjali, kuglanje, za, ne znam, općenito druženje, bilo kako, ne treba puno novaca, treba samo volje ili za neke radionice, ali generalni život, evo, u Osijeku za umirovljenika prosječnog nije bajan, jel? Pa, mogu vam reći, evo, dugo radim sa umirovljenicima i ovih par godina kako su ovi projekti, Osijek je jako puno dobio s tim. Mislim, žao mi je i mi govorimo i baš na Face stavljamo i gdje sve nekad kontaktiramo na putovanjima, kažemo koji je program. Jel? Osijek je jako puno dobio, naš grad je jako puno dao za umirovljenike. Umirovljenicima, kao i svima, nije nikad dosta, ni previše, jel tako? Ali kad se sjetimo, jel, dnevni boravak prvi, kad je bio, još je gospodin Vrkić bio u Županijskoj ulici, to je bilo za cijeli grad, te dvije male prostorijice. Već tamo su se sastajali umirovljenici. A sad, kako je Zeleno polje prošle godine otvoreno i evo prije nekog vremena smo Višnjevac otvorili, i to je puno, puno znači za umirovljenike. Zašto? Zato što ima ljudi koji imaju te male mirovine, koji ne može sebi priuštiti negdje vani ni kavu popiti, ni sjesti. A čim nemate kave, ne sjednete, nemate prijatelja, nemate s kim porazgovarati. Odmah te terapije nemate. U dnevnom boravku uvijek se nađe neko s kim ćete popričati. Čaj, kavu mi dobijemo i za napitke i koji keksi, ne znam, svaki... U svakom projektu bude nešto za to izdvojeno, je li jedan dio novaca. Tako da to oni ne plaćaju, to je besplatno i jako vole. Vole doći, dođu, sjednu, popričaju, druže se. Isto tako ima igara u dnevnom boravku. Kod nas udruzi nema, kod nas imamo druge programe. A u dnevnom boravku imate šah, imate karte, čovječe ne ljuti se. I to je njima lijepo i zadovoljni su. Jel? Samo treba jedna navika. To je nešto novo za umirovljenike, barem ovoga grada. Ne znam sve točno kako drugi gradovi stoje. U Zagrebu nešto ima već dugo, a manji gradovi ni nemaju. Ali i košta, i košta. I to stvarno poglavarstvo što je izdvojilo i što daje, jel, Crveni križ, i mi radimo te programe, odnosno nosioci smo tih projekata. Tako da
puno to vrijedi, jako puno. A osim toga, osim dnevnih boravaka koje dobijemo iz projekta, to je Crveni križ projekt nosioc, kud je to kuhanje, ta ishrana, u svim dnevnim boravcima budu te pripreme i mogu vidjeti kako se kuha, kako nešto drukčije nego ranije što smo kuhali i pripremali. A osim toga imamo putovanja jednodnevna, izlete nam financiraju. Autobus plati, sad smo u Baranju bili ove godine dva izleta, to je tek počelo ove jeseni, u 9. mjesecu, 10. mjesecu. Dva izleta, ništa umirovljenici, ni jedne kune ne plate. Autobus dobije uplaćen ručak, dobije plaćen vodiča ako treba, kompletno ide tako, čak vodu na stol u Kopačkom ritu, to sam se i smijala kad su rekli da su i vodu dali. Ja kažem, nek stave bokale vode, jel? Nigdje nema vode na stolu, nego sve moraš platiti, jel? A oni sada svakome uz ručak, jel? I vodu. I tako, to puno znači. To je jedan izlet, ništa ne platimo. Umjesto toga, umjesto novaca, kopiraju osobnu iskaznicu jednu i drugu stranu i po mogućnosti izvod mirovine, visine mirovine. Neki daju, neki ne, kako tko hoće, jel i tako. Ali iz poglavarstva bude uvijek neko od njihovih djevojaka, njihovih djelatnica koje pokupe sve te kopije osobnih i normalno da se moraš imati ishrana, ti broj ručkova, ne znam, prijevoz autobusni s tim kopijama, jel? A tu mi naštimamo i ono jave se i tako da mi to organiziramo jer poznamo ljude, jel? I ide bez ičega, samo iskopira osobnu i ide ručak i cjelodnevni program. Osim toga smo bili, evo, 4 puta u kinu. Mi smo bili u kinu od kad je Hrvatska negdje neki, jel? Sad smo zapadava 4 puta, isto ništa, samo u 2 sata dođemo pred Uraniju i tako pija vrijedi. Idemo u kazalište, u petak idemo tako u kazalište, isto bez jedne kune, jel, zabadava. I to puno znači, puno za umirovljenike znači. Da, vidjeli smo, dakle, imamo sad 3 ta dnevna boravka. Je li plan nekakav to otvoriti zapravo u svakom dijelu grada? I pa, može li se to, koliko to stvari uopće košta, jedan takav boravak? Imali smo konferenciju za štampu kad? Petak, evo, četvrtak, prošli tjedan. Evo, gradonačelnik je rekao, je li gospodin Drago, da sad Jug 2 se namjerava otvoriti. Košta, sigurno da košta. Kad vi računate taj izlet jedan, baš ono, kad platimo ručkove, autobus, znamo koliko košta, jel? A ovako to je 50 ljudi, svoji 55 ljudi, znamo da to košta. I sve to košta poglavarstvo. Odnosno, to ide iz projekta, ali sve to netko plati, jel? Nije to ništa svedrog neba, tako da. Što se tiče ovih radionica još koje provodite, ono što mi je bilo interesantno, evo kad smo razgovarali prije emisije, pokušavate i starije neke populaciju koja u tom nije vična, malo i na ovim modernim tehnologijama naviknuti. Kako oni reagiraju na to i koliko se brzo priviknu? To nam je najveći problem. Ja mislim svagdje. Osnovi informatike, pa već negdje 10 godina, kako imamo skroz, kako smo bili u Županijskoj od 11. 12. godine, cijelo vrijeme tečaj informatike, osnovi informatike. Iz početka je to, bili su možda znatiželjniji onako, kompjuter učiti, ne znam šta, i to je išlo bolje nego sada. Sad mobiteli, što da vam kažem, u 12. mjesecu prošle godine sam organizirala, skroz kažu, znaš što je nama teško, ali mi ne znamo ni mobitele, ni SMS, ni onako, žao mi je bilo, jel? Unuci pokazuju, jel? Ali unuci isto neće, ostave baku, jel? Djeca nemaju vremena. I organizirala sam tečaj za mobitele, jel? To su bila 2 studenta, krasna dečka i gospodin Nikšić naš je bio s njima, ali nije on držao, nego u Županijskoj gore, isto besplatno sve. I sad zamislite kad svako donese svoj mobitel.
i ono, znate kakvi, stari, novi, vamo, tamo, jel? I to nam je problem. A kompjuter isto po dva put idu na tečaj, tri put, ono, osnove, najosnovnije je naučiti nešto, jel? Tako da nešto nauče, ali jako, jako malo. Jako malo, i tu imamo najviše, zašto imamo problema i zašto, to sam već rekla koliko puta, da netko ne misli, ne znam, da se neko podcjenjuje tko nema kompjuter ili šta, ne. Ti ljudi ostanu formalno, a što dalje više, bit će nepismeni jednostavno, jel? U čemu je stvar? Za kontakt sam. Oni ako hoće nešto čuti, znate, on mora doći u to i to vrijeme na to i to mjesto. Mi sve stavljamo, jel, može preko Face-a, na internet i stavljamo te moguće programe, objave, vijesti, sve i pročita normalno. Ili nazove s tog mobitela pa im pošaljemo, ne znam što traže, jel? I, ali oni to ne shvaćaju i to je njima teško i tu nam je najveći problem. Novine ne kupuju. Jel je Glas Slavonije 8 kuna, toliko je kava, jel barem do sad bila kava 8 kuna i 9 kuna. I tako da bolje kaže kavu popiti. Onda sjednu pa gdje ima novina pročitaju, jel, i popije kavu. I evo, to su nam problemi teški. Isto tako nam je problem automati. Strašno, kad god putujemo negdje i Osijeku, ne daju normalno da PIN čovjek ni ne traži. Svako svoj ima PIN i karticu, sve skupa. Neće na automate, neće podići sa automata ni mirovinu, ni bankomata. Jel? A i drugih automata isto se neće služiti drugim automatima. I to nam je veliki problem kad nekud idemo. Jel? Idemo u Opatiju sad i svake godine idemo dobro. To je grupa gdje nemam problema, ali bude neka problema tak. Evo, to su nam problemi, su nam jako, jako veliki ovi digitalni, ali oni to tako ne misle, tako ne shvaćaju. Kaže, šta će to meni, kaže, do sad sam živjela bez toga i šta će, kaže, začek sad da ja to učim, jel? Ne možete vi to objasniti. Da, ono što je također pogodilo poprilično ekonomski umirovljenika, ne sad samo zadnjih 5-6 mjeseci ova poskupljenja i cijela zapravo ove dvije godine, ili možemo nazvati jednom velikom godinom korone, bile su tu neke određene mjere i vlade. Evo, kako ste vi osobno to doživjeli? Jesu li bile dostatne, pravovremene i tako? Znamo da je bilo raznih kritika da je, evo, sad dajete dodatak, a tamo je trebalo ići i povećanje mirovine i tako usklađivanje. Sad, evo, kako ste vi to sve skupo vidjeli? Kako? Ovako, ja dugo radim. Ja sam viša medicinska sestra. To mi je peta epidemija, odnosno ovo je pandemija prva, jel? I mogu vam reći, to drukčije nije moglo biti. Znam kako su bile druge epidemije. Zadnja je bila 72. godine, jel? Velike boginje, variola vera, jel? Cijepili smo noć i dan, ali nije onda bilo mobitela, a to je radilo samo timovi stručni, jel? Nije bilo politike umješano tu. Sad je vrijeme drukčije i valjda ne znam, tako mora biti. Relativno je brzo i isto smo imali kartice, isto evidenciju, jel? Sad je COVID kartica, ne znam, tako se, jel, nazivamo COVID. Onda smo imali isto karticu variolu što smo cijepili i sve druga cijepiva. Isto pod kontrolom, isto naziv su bili ti. Samo što smo radili normalno bez kompjutera, sve pješke i to je bilo puno teže. Ali je isto bilo, nažalost, gubili smo ljude kao i sada. Mi smo u našoj udruzi izgubili 18 ljudi, jel? I to je stvarno teško. Ne može, to je masa ljudi, reakcija je brza, inkubacija je kratka. Za dva dana kod tih virusa, kod najobičnijih virusa, najobičnijih rinitisa i ne znam, najobičnije prehlade je inkubacija kratka. A kod ovog dan, dva i gotovo. Osim
znamo koji su simptomi, nažalost, to sad smo dobro zapamtili, ali da se onda potraži, bilo je, puno smo griješili, ljudi su puno griješili. Ne znam, svako svoje možda protežira, ovi ne znam, treba slušati struku. Prvo struku, dobro, neko organizira politika i ne znam, normalno da mora biti politika tu uključena, jel, radi i financiranja i svega drugo, radi vođenja države na posljetku. Ali ipak trebaju liječnici svoje reći. Liječnici su radili normalno, ja imam evo radnog staža u našem domu zdravlja 39 godina i kolegice, radilo se, ali je to sasvim druga organizacija posla. Iz početka, znate da nismo imali ni jel, odjeću koja je bila potrebna, samo maske koliko su bile skupe. Ne možete vi jednom čovjeku reći kupite kutiju maski, a ono jedno vrijeme, to je bilo negdje kratko, jedno mjesec i pol dana, točno znam od šefice iz ljekarne Strga, kad je prestale te cijene visokih. 630 kuna je bilo 100 maski u jednoj kutiji. Pa ko je to mogao sebi izdvojiti, onaj kao ima 1800 mirovinu. A osim toga, uz te maske i čovjek kod kuće si je morao kupiti, pripremiti vitamine obavezno, koji su se savjetovali da se uzimaju, a znamo da su lijekovi jako skupi bez recepta. Jel? To je normalno D vitamin, E, C vitamin i da su skupi, jesu. Jel? Kažem, tu je bilo problema. Inače, normalno se radilo još više i po cijele dane se radilo. Cijepljenje je bilo organizirano više nego dobro, samo puno smo i mi griješili. Znamo da zašto se ljudi nisu cijepili. Normalno da ima pravo. Hoće se cijepiti, neće se cijepiti. Ali organizacija je bila u redu. Tako da, a vidi se, kasnije se, mislim, ljudi ne vjeruju, jel? Šta znači cijepljenje. Zaboravljamo da smo svoju djecu cijepili. Jel? I zaboravimo da to tijelo, imunitet jedan stječe poslije tog cijepiva. I ne toga, nego svih cijepiva. Zato se i cijepe djeca. Od tuberkuloze nadalje, od tuberkuloze već nakon 23 sata po rođenju se cijepi. Generalno, što se zdravstvene zaštite evo, u posljednje dvije godine tiče, kada su u pitanju drugi problemi, znamo da ljudi je bilo koji jednostavno nisu htjeli ići u doktora, bojali su se. Koliko je to, koliko ste vi sami mogli primijetiti da je utjecalo evo, i na možda narušavanje zdravlja kod nekih? Jesu, bojali su se. Ljudi nisu vjerovali. Puno ima, ja znam, xx ih koji su dobili koronu od svoje dječice, jel? Od unučadi, od mladi, bake su bake, kuhaju kod kuće, dočekaju i evo, virus ne pita kad će prijeći, kako će prijeći, na koga će prijeći, jel? To je bio jedan problem. Reagirat se mora odmah. Čim je prvi simptom se osjeti, reagirat i onda već bude kasno. Normalno da svaka infekcija ovisi o virulenciji virusa, jel? Znamo da neko odmah drugi dan oboli, neki za dva dana, tri dana, ali ide. Uglavnom, ostale bolesti, pogotovo kronične bolesti, kod kroničnih bolesnika, jako je pozitivna stvar što dobiju terapiju sad preko telefona. Nazove svog liječnika, sestra se javi i dobiju terapiju. Neko drugi ode koji je zdrav u ljekarnu, podigne terapiju. To je veliki plus. A isto tako svaki savjet se mogao dobiti preko telefona. Osim toga su bile i COVID ambulante u Reisnerovoj ulici. Bilo je i psihološko savjetovanje. Ljudi su se bojali, bili su u panici. Jako, jako i mladi. Ne samo ljudi treće dobi, nego i mladi su bili u panici. Što se tiče onog razdoblja, evo, kad čovjek ode u mirovinu, prvo je možda sretan što ne radi, pa ima nešto ovo, no, ali prođe 10-15 godina i dođeš u situaciju da ne možeš se sam više briniti za sebe, ni tako je kako je, kod nekog to dođe, kod nekog ne.
dugo se čeka kod nas na smještaj zapravo u ovim domovima. Dugo. Je li se povećao opće broj umirovljenika koji se na to odlučuju? Prije to nije bila neka praksa opće koju čovjek htio i nosi nekako obitelj koja se pobjede. Evo, ja vam mogu kazati, ja sam educirala na Drinskoj u domu naše osječke gerontodomačice i personal stacionara na Drinskoj. Prije svojih negdje 14 godina je to bilo. Jel? I znam kako je tamo, kako rade, a isto tako ovaj problem, jer sam nekad bila u patronaži, posjećivala takve bolesnike, odnosno to su i zdravi ljudi. To nam je najveći problem. Zašto? Ima ljudi koji kaže ne želim ići u dom i neću ići u dom i ne znam. A to nije uvijek tako. Prvo, nije tako zdravstveno. Ne može, ako čovjek legne u krevet, to je jako, jako puno mora znati onaj koga njeguje. Prvo, je jako skupo. Sad je još, dobiju se sad i pelene i što za previjanje, što sve, taj sanitarni materijal dobijemo, sve na recept, na doznaku. To nekad nije bilo ništa i to je teško. Kod kuće bolestan čovjek ležat, pogotovo ako je, i ako je sam u kući, je teško, preteško i ne može biti tako. A ako je sa mladima, sa obitelji, isto teško. Mladi rade, normalno još ako su tu i djeca, i oni nemaju snage toliko, normalno da oni vole svoje roditelje. Ali to se ne može vremenski napraviti. Ja sam to imala u kući i znam kako je. Svoju majku sam njegovala i tatu, jel? I znam kako je. To je jako teško. Ne možemo mi u kući njegovati jednog nepokretnog bolesnika. Sad još i ide. Sad imamo krevet koji posudimo gdje sve ne, i u Caritasima i okolo, jel? Moraju biti specijalni kreveti. Šta sve ne? Noć i dan dežurstvo kraj takvog bolesnika, jel? Ako je bolestan. A ako je zdrav opet u dom otići, onda, znate što bude, neki to normalno shvate i već se rezerviraju mjesto i upišu negdje u 50 godina, 55 i ne znam, 60 godina, mladi relativno, jel? Jer mi smatramo umirovljenikom čovjeka iznad 65 godina, jel? To je nekako dob za... a ispod toga još trebamo raditi, jel tako? Ali, onda vam se ne rezervira mjesto i ne ide se tamo nikome. Je li još mlad, još ono šta ću. Ali se to popuni. Mjesta znamo da nema toliko koliko se želi otići. Tu postoje, osim domova koje normalno snosi jedan dio troškova Centar za socijalni rad, a osim toga imamo udomiteljstva. Jel su se prije nekoliko godina, to nekad nije bilo udomiteljstvo. Sad imamo i udomiteljstva koje znamo da bude, nažalost, svašta. To budu nekada i ne moraju biti stručno educirani osobe koje to vode i to je najveći problem. Takva udomiteljstva treba voditi stručna osoba, barem vlasnik ili biti zaposlena stručna osoba. I tu je problem i to, ljudi se boje, jednostavno boje. A frekvencija je ogromna. Čeka se svojih, pogotovo ako hoćete, ne znam, jednu krevetnu sobu ili mali apartman, to čekate 10-12 godina, 13. Znači, stvari treba na vrijeme to... Na vrijeme, već... Barem 10 godina prije. 55-60 godina treba rezervirati, jel? I kažem, to je tako, evo, tako je barem u Osijeku. Jel, ima svašta, mislim, znaju ljudi, događa se svašta. Evo, to nam je problem, ali za svaku osobu u trećoj dobi, pogotovo sad u zadnje vrijeme, zadnje svojih 10 godina, imamo toliko tih promjena u... Jel, ima te demencije sad više nego ikada. Ali nema samo kod osoba treće dobi, ne znam, i u godinama. To bude već od svojih 65-70 godina. I vidite kako se mi vidimo toliko ljudi kad radimo s njima, jel, kako se mijenjaju. I sami osjete, primijete sami neke stvari. Jel?
Znači, stvari budućnost nekako će biti sa puno više tih domova. Sa puno više domova i treba puno više domova. Treba. Teško je kod kuće. Hoćemo, nećemo. Tamo gdje je obitelj u redu, gdje ima ljubavi, gdje ima sloge, normalno da će mladi posjetiti svoje roditelje i da će biti u kontaktu i da sve skupa, jel, jedno s drugim. Ali je jako teško za mlade koji rade, imaju obitelj još, brinut se za... To je jako, jako teško. Nekad je bilo drukčije kad roditelji nisu radili na selu, ne znam, to je bilo nekako susjeda, više kontakata, veće obitelji, više pomoći. Sve se to nekako drukčije radilo i kuću zajedno se zidalo, gradilo, jel? A sad, još poslije ove korone, sad poslije korone se boji ruku pružiti, jel, stisne ruku, pa znamo kako se pozdravljamo, iako više ne moramo, jel? A ta ruka isto tako, ko zna, prije toga bila. I da. Tako da, bit ćemo, čudili smo se Nijemcima kako su hladni, da. Jel? Dođe, zagrli i okrene glavu na drugu stranu, jel? Ja mislim da će biti kod nas toga, a već barem ima. Barem po nečem da budemo kod Njemačka. Po nečemu, evo, da. Za kraj volio bi da prokomentiramo jučer... Eto, sve je zapravo potresla vijest o odlasku Vesne Bosanac. Evo, jedna žena zapravo koja je pa do kraja svog života aktivno bila, radila, prošla svašta. Svi imaju pozitivno vrlo mišljenje o njoj. Evo, vi ste ju i poznavali, ili tako? Je, poznavala sam. Vrstan pedijatar je bila. Imali smo iz Vukovara pedijatra koji je kod nas radio u Domu zdravlja. Doktor Veljo Mihaljević i oni su bili prijatelji i on je u Zagrebu, umro je negdje prije, jel? Doktorica Vesna Bosanac je onda bila još relativno mlada, ne relativno nego i bila mlada, ona je sad koliko 73 godine, jel? Dala je sve od sebe, pedijatrija je teška, ona je iscrpna bila. Ona je puno za Vukovar napravila prije rata, a u ratu mislim da nije ni potrebno govoriti. Ima film pa ćemo gledati večeras i sutra i hvala joj lijepa na svemu u ime svih majki i djece koje je izliječila, a sigurno broja nema, niti ga zna ko je pomogla, ni šta je isto tako u ratu i za vrijeme rata, kad se sjetimo samo, jel, radila sam cijeli rat, imam i priznanje ove naše države i tu sam sretna, stvarno sam se iznenadila. Ali doktorica je Vesna, noć i dan, znamo kako to sve, ne smijemo se sjetiti. Jel? Hvala joj na svemu, ime svih ranjenika, sve kojima je pomogla i kojih nema. Evo, za kraj isto još, znači gdje se onda mogu umirovljenici javiti koji su zainteresirani za ove radionice i sve na neku adresu ili? Naši umirovljenici, mi smo udruga Umirovljenici zajedno, imamo još jedan naziv, ali neću o tome kako nas zovu, nije bitno. Mi smo Strossmayerova 200 radi prostora i telefon, imamo dva telefona. Imamo na Facebooku stranicu, na Facebooku stranicu našu koja dosta se teško dobije, ali se dobije, onaj ko zna taj i zna, jel? I jeste ko rekao tajno društvo. Strossmayerova 200, već smo utorkom od 10 do 12, koliko 12 godina, ne mijenjamo to vrijeme, tako da ljudi znaju već gdje smo još kako, jel? Tako da, telefon, telefon, imamo posjetnice, kad nam dođu u članice, damo posjetnicu, ima naprijed, ima jedan mali ormarić, tu ima naš program u tom ormariću na ulici, tu mogu pročitati šta sve imamo od radionica i tu se mogu javiti uvijek. Vježbamo tu i gimnastiku medicinsku i tako, mjesta ima i evo, hvala poglavarstvu, plaćali smo u županijskoj ogromnu cijenu grijanja i županijskoj 18, jel?
negdje po 2500 smo plaćali mjesečno, sve što smo imali smo dali za režije, jel? A sad evo... Pa kao pravi umirovljenici. Da, kao pravi umirovljenici. Eto, stigli smo do kraja emisije, hvala što ste bili gošća kod nas u Temama dana. Molim. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo za kraj da vidimo i rezultate naše SMS ankete. Dakle, završava li kod nas aktivni život čovjeka kad ode u mirovinu? Od vas koji ste odgovorili, 69% smatra da. E pa onda za njih je i to, evo, udruga u kojoj mogu doći i malo aktivnije se baviti nečim. Hvala vam dakle što ste nas pratili i doviđenja. Doviđenja.